U studiju N1 pozdravljam Petru Valentić, predsjednicu Udruge profesionalnih plesnih umjetnika. Dobar dan, dobrodošli u N1 studiju Živo. Dobar dan. Evo, dakle, prije vas imali smo javljanje iz Zagrebačkog zoološkog vrta koji otvara svoja vrata. U nedjelju svoja vrata otvaraju crkve u Hrvatskoj, međutim kazališta, plesne dvorane u kojima bi vi mogli izvesti i pokazati gledateljima ono čime se bavite, za sad se još ne otvaraju. Kako to komentirate? Imate li ikakve naznake kada bi mogla zapravo kazališta i plesne dvorane biti otvorene? Pa gledajte, komentiramo na način da s obzirom da se jedna vrsta okupljanja može dogoditi, smatramo da bi se i druge vrste okupljanja mogle dogoditi. Ako epidemiološke mjere smatraju da se vjerska okupljanja mogu dogoditi, ne vidimo u čemu bi bio problem da se i kazališta otvore. Smatramo isto tako da se u kazalištima epidemioloških mjera može pridržavati, s obzirom da su mjesta u kazalištima tako i tako numerirana, pa se može vrlo jednostavno odrediti broj koji može ući i pogledati. Tako da ne vidimo razliku zašto bi se jedna vrsta okupljanja mogla odvijati, a druga ne. Kad već govorite o tim epidemiološkim mjerama, preporukama i tome da bi se zapravo u kazalištu takve mjere mogle poštivati, jedan od članova stožera, Krunoslav Capak, rekao je da ne zna koliko bi se to kazalištima isplatilo. Što vi mislite, bi li kazališta bila spremna i u takvim uvjetima funkcionirati? Pa ja mislim da je najbolje da kazalište odluče sama za sebe. Mislim da je puno bitnije da se epidemiološke mjere odrede i da se odrede smjernice na koji način bi to moglo funkcionirati, koliko bi to broj ljudi mogao dolaziti, koliko bi to bilo publike, na koji način bi se izvođači na sceni mogli ili ne mogli ponašati. Tako da mislim da je samo jako bitno da su sve karte otvorene i mislim da kako i vjernici, kako i umjetnici, mislim da bi mi sami trebali odlučivati da li je to nama isplativo ili ne. Uh-huh. A postoji li ikakva komunikacija sa resornim ministarstvom ili vladom ili samim stožerom o tome na koji bi se način eventualno mogle pripremiti smjernice za kazališta, za plesne grupe, za izvođače? Pa uglavnom mi jesmo u komunikaciji sa Ministarstvom kulture vezano i za sve mjere što se tiče i prve, i druge i treće kategorije. Konkretno se nismo još dotaknuli smjernica za otvaranje kazališta, samo smo dobili informaciju da oni rade na tome i da razmišljaju, ali još nije otvorena komunikacija u vezi toga sa strukovnim udrugama. Korona kriza je, o tome smo već puno pričali, stavila u jako težak položaj sve umjetnike, sve izvedbene umjetnosti. Koje su specifične poteškoće s kojima se susrećete vi u plesnoj umjetnici, u plesnoj umjetnosti, plesni umjetnici? Reći ću samo da je jučer bio Međunarodni dan plesa koji vam ovim putem kao i svim plesačima čestita. Hvala. Pa gledajte, s obzirom na početak korona krize, kada je sve počelo, kada je stožer izdao naredbu da se sva javlja okupljena zatvore, automatski su svi plesači, to je svi plesni umjetnici, kao i sve druge grane izvedbene umjetnosti, ostali bez svoje primarne djelatnosti. Samo bi još dodatno podsjetila da plesna umjetnost i plesna scena potpuno pripada nezavisnom sektoru. Znači, ne postoji ni jedna javna institucija koja pripada suvremenom plesom, pa su tako većina plesnih članova, konkretno u našoj udruzi 60%, su primorani raditi preko autorskih ugovora ili još dodatno kao honorarno održavati pedagoške plesne satove. Odlukom stožera i početkom korona krize, naravno da se to sve zaustavilo, tako da smo ostali bez svih egzistencijalnih prihoda u jednom danu. Samo bih još isto rekla da je Ministarstvo kulture je odlučilo da umjetničke organizacije mogu isplaćivati honorare koji su dodijeljeni za programe za 2020. No samo bih isto napomenula da konkretno u 2019. godini za 79 plesnih programa je dodijeljeno 2.640.973 kune, što bi značilo da svaki program po prosjeku bi dobio 33.430 kuna. Što ako ubacite u sve to da se plate svi honorari izvođača, svih suradnika, pa tako i materijalni troškovi u što spadaju kostimi, scenografija i ostalo, mislimo da je to jako malo. Isto tako bih samo podsjetila da lokalne samouprave još manje podržavaju kulturni sektor u ovoj krizi, pa tako su oni, sve lokalne samouprave su, možda ne sve, ali većina na neki način su odgodile
odgodile potpore za 2020. godinu, a još bi samo napomenula da grad Zagreb se još uvijek nije ni očitovao vezano za javne potpore u kulturi za 2020. vezano za odgodu. Da, rekla bi da se jako puno u ovoj krizi pokazalo kakav je odnos i vlade i društva prema pojedinim djelatnostima. Vi kulturnjaci doista inače prolazite loše, a sada ste zaista loše prošli. Neke mjere su ipak poduzete. Vidjeli smo da je Ministarstvo kulture na neki način isposlovala određene potpore za samostalne umjetnike. Što je po vama još trebalo učiniti? Jesu li te potpore barem dobro naciljane? Pa ja sam osobno mišljenja da je Ministarstvo kulture u startu trebalo brže reagirati na sve. Na neki način se dogodilo da su svi drugi radnici u ovoj državi, bila su im omogućena neka prava i naravno, kao što sam već i rekla, mi jesmo sa Ministarstvom kulture u komunikaciji i mi stalno komuniciramo uvezano za to, no ja smatram da u ovakvoj krizi, s obzirom da, kao što sam isto rekla, da cijela plesna scena spada pod nezavisni sektor i da nitko praktički nije na plaći, da se trebalo puno brže reagirati u vezi toga. Što se tiče samostalnih umjetnika, mi kao udruga naravno da smo se zalagali, ne samo samostalnih umjetnika, nego svih umjetnika, mi kao udruga smo se naravno zalagali da svaki umjetnik dobije istu novčanu potporu kao i svi ostali radnici u Republici Hrvatskoj. No, ministarstvo je odlučilo da između samostalnih umjetnika se napravi nekakva kao dioba, da će neki dobivati 1625, odnosno 3250 ili za ostale mjeseci 2000, odnosno 4000. Ja na neki način mogu shvatiti da država nije u najidealnijoj financijskoj situaciji i da na neki način se moraju napraviti te mjere da se pravedno podijeli novac, no mislim da se stvari ne bi trebale rješavati u krizi. Smatram, kao udruga sa svojim upravnim odborom, smatramo da ako već neko ima status, to jest ako je u Hrvatskoj zajednici samostalnih umjetnika, da se između istih tih umjetnika ne bi trebala raditi dioba. Mi imamo također činjenicu da jedan dio ljudi koji se bave umjetnošću, koji doprinosi umjetničkoj sceni u Hrvatskoj, nema status samostalnih umjetnika, to je takozvana ta treća kategorija umjetnika. Postoji li ikakve mjere za njih? Ti su ljudi sada doslovno gladni. Da, to je ta takozvana treća kategorija koju u većini, barem na plesnoj sceni i u našoj udruzi, čine najmlađi ljudi koji se tek trebaju afirmirati ili koji još uvijek nisu stigli ući na neki način u zajednicu samostalnih umjetnika tako da bi im država plaćala doprinose, jer još jednostavno nisu došli na red ili su tek relativno nedavno završili akademije i tek su se počeli baviti tim poslom, što naravno ujednako i znači da isti ti umjetnici trenutno sada vjerojatno imaju i najmanje mogućnosti da prežive ovu krizu ako se mjere što prije ne donesu. Opet ponavljam, mi jesmo u komunikaciji sa Ministarstvom kulture oko te treće kategorije, mi smo predložili neke primjere i ono što je stav nas kao udruge, smatramo da zapravo za tu treću kategoriju da bi se Ministarstvo kulture trebalo obratiti strukovnim udrugama, jer smatramo da zapravo strukovne udruge najbolje mogu znati koji su problemi njenih umjetnika ili njihovih umjetnika i da bi se na taj način nekako najbolje moglo organizirati kako da se toj trećoj kategoriji pomogne. I još samo za kraj pitanje, Ministarstvo kulture ovih dana uputilo ispriku jer je zapravo greškom na mrežnim stranicama objavilo popis više od 700 umjetnika koji su dobile potpore, ali objavilo i njihove osobne podatke, uključujući brojeve žiro računa, adrese. Je li tu isprika za vas dovoljna? Pa je. Ministarstvo kulture nam je svima osobno isto poslalo ispriku i ispričalo se javno. Ja kao osoba ja mogu shvatiti da se greške događaju i greške će se uvijek događati kako i višim institucijama, tako i normalnim ljudima, iako smatram da bi neke institucije stvarno trebale malo više odgovarati za neke svoje činove. Ali ovdje se radi sada po meni o nekim drugim stvarima, kao što sam sve već ovo navela prije i ovo što navodim cijelo vrijeme. Kriza u suvremenom
plesu kao takva, to jest poteškoća postoji od uvijek. Smatram da, da se odavno trebalo reagirati, da se odavno trebalo više apelirati da se kultura digne na više noge, pa onda možda kada bi došlo do tog propusta, onda jednostavno možda se ne bi osjećali toliko ugroženi. U trenutku kada se dolazi do toga da su u krizi koja je pogodila apsolutno sve građane Republike Hrvatske, kada se osjećate kao da stojite zadnji u redu za sanaciju, jednostavno onda više nemate razumijevanja za greške. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Nadam se da će razgovori koje imate s Ministarstvom kulture uroditi plodom. Ovim putem najavljujem i da u nedjelju u Točki na tjedan emisije N1 televizije je gošća intervjua tjedna ministrica kulture Nina Obuljen. Imat ćemo priliku postaviti ova pitanja koja vas muče. Može. Hvala.